Jeste, dobar dan, dobrodošli u još jedan podcast sa i nama je čuveni Zoran Pećanac. Dobrodošao, brate, i pomaže Bog. Poštovanje, pomaže Bog, brate Petre, brate Krajišniče. Poštovanje tebi i tvojim divnim prijateljima, gledaocima i gledaocima televizije Duga i svim dobrim ljudima. Kako je, brate moj? Pa dobro. U ova teška i smutna vremena, dobro. Zdravlje služi, hvala Bogu za ove godine, misao je dobra, prohodna, tako da sam u suštini dobro. Kako si ti? Pa ja sam isto, onako fino, momački. A mi smo uvijek dobro. To je suština našeg postojanja. Da budemo dobro. Da, posebno taj naš narod je vedrog duha, tako je. Mi dinarski tipovi ljudi smo uvijek dobro. I nasmijani. I kad je teško, i kad je muka, mi smo dobro. Mi smo uvek dobro, Bogu hvala, a sigurno, eto, interesuje i našu publiku, pošto te, eto, i znaju te kao muzičara i pjevača i tako dalje, ali verovatno neki ljudi i ne znaju da si ti i pisac. Pa nekako mi to ovako blisko i toplo srcu, sad ja to možda i ne osjećam, ali u suštini, ako me neko i tako poznaje, ja sam jako srećan zbog toga. Ako, što kažu u perspektivi, me budu, kad odem na nebo, znali i kao pisca, bit ću zadovoljan. Pa to da, to je sigurno jednostavno i pisana je riječ jača i nego bukvalno i oštra sablja i metak. Tako je, što bi rekao pokojni veliki Ivo Andrić, ono što nije zapisano kao da nije ni bilo. Tako da ja u prijateljstvu i razgovoru sa tobom imam duboki osjećaj da si ti jezgrovit i da će to imati i u tvom slučaju jednu, da naši gledalci i naši prijatelji znaju jednu ovako ljudsku notu kad si ti u pitanju, da ćeš izaći na svetlost dana u tvom onako najiskonskem obliku tvoje ličnosti i tvoga širokog spektra. I znaju te i kao tekstopisca dobrog i znaju te ovako u krajiškom, Boga mi i šire, narodu, ali ja se nadam i molim Bogu i znam da će to biti tako, eto to sam ti rekao i danas, prilikom razgovora da ćeš biti ne poznat, nego da ćeš svoju širinu duše uspjeti da izneseš pred nas. Hvala ti, stvarno, a sigurno, eto, interesuje i publiku, pa interesuje i mene, kako si i došao na tu ideju da baš uđeš u te, da ono, jednostavno se uhvatiš i kažeš, ja ću sad da ispišem roman, izdaću ga, kako je jednostavno došlo do toga? Pa ovako, Petre, kažu, kruška neće da padne dok ne sazri, ili dok je neko zao komšija ne zaljulja ili da bi napakostio onako bere dok je mlada. Ja imam osjećaj, imam 50 i kusur godina da to u čoveku zri. Meni je, dosta ljudi me to pitalo i tvojih kolega i privatno prijatelja, otkud ti, kao da je to nešto što se sad treba uraditi, ne znam, iskopati temelj ili nekako je to zrilo u meni, to je negde čučalo u meni i dok nije došlo onako do vrenja i do sazrevanja, ja to nisam mogao izneti na svetlost dana, odnosno pred samog sebe, pa ni pred, eto, i na sreću pred čitaoce. I u današnjem razgovoru sam ti pomenuo da sam prilikom pisanja, i to sam radio, počeo sam prvo olovkom i ovako kao skroman krajišnik i olovkom i papirom, pa sam to kasnije kad su me čerke obučile radio na računaru. Ako nisam iskonski osjetio u sebi, da li je to 2 sata noću, da li je 2 sata dana, da to treba da kažem, da nastavim, nisam hteo da sedam za kompjuter i da pišem da bi napisao. Da li ti meni veruješ da se dešavalo, na primjer, u toku noći, sećam se te situacije, opisivao sam jednu veoma mučnu ratnu situaciju i u jednom momentu sam zastao, zapalio cigaretu i noć je, moje ćerke i moja supruga i moje kuće spava, a ja osjetim kao da nešto ovako proleti negde ispred očiju, odnosno u vidnom polju. I trgao sam se onako, bukvalno uplašeno. I da li mi veruješ da me prošla jeza I, dragi moji Petre, nisam zaista razmišljao uopšte u pravcu da li će, razmišljao sam naravno da to ugleda svetlost dana, ali nisam razmišljao u pravcu da će to dobiti neku svoju dimenziju i težinu i tako to. Znači, stvarno dok to ne sazri u čoveku, ti si mlad čovek i malo pre sam pomenuo da će verovatno tvoja putanja biti brža i šta ja znam ide i modernije vreme, ali dok to ne sazri u čoveku i dok čovek to iskonski ne uradi, mislim da se ne bi ni trebao hvatati toga veoma teškog i zahtevnog posla. Ljudi mogu da napišu i monografiju i neku, svašta može da se piše i dešavalo mi se da me ljudi pitaju jesi ti to odnekle i prepisao. I ja kao neiskusan i naravno bez obzira na godine i na neko životno iskustvo sam onako davao neke uplašene odgovore kao da se pravdam. Ali to zaista izlazilo iz mene onako u nekim talasima i Boga mi trebalo i nepune 2 godine da roman Zapadno sreće ugleda svetlost dana. A sigurno, eto, interesuje i publiku, pa interesuje i mene. Ja od i prilike znam koja je radnja, pa eto da nam opišete, eto, ukratko koja je radnja romana. Pa, radnja romana je dešavanje, odnosno rat u Bosni i ja to nekako potenciram gde god gostujem da kažem da je ugao gledanja običnog malog čoveka u teškoj životnoj situaciji. Konkretna radnja romana je ljubav čoveka pravoslavne vere i muslimanke, ali protkana znači i verom i prijateljstvom i najtežim životnim situacijama i svim tim šta može čoveka, običnog čoveka, znači da snađe u najtežoj životnoj situaciji. Znači, neko radnju romana opisuje kao ljubav, neko opisuje kao priču o veri i tako, ali ja kažem, ja sam se potrudio iz dna duše da to bude govor običnog čoveka. Neovisno od toga šta je u tom momentu mislila, htela ili pokušala svetska politika i naši lokalni moćnici ili tako dalje. Znači, stvarno sam razmišljao iz perspektive običnog čovjeka. A sigurno, eto, interesuje naš narod, pošto ste vi bili i učesnik otadžbinskog rata, pa kako vi jednostavno pamtite taj raspad tog jednog i sistema i juge bivše? Kako je to išlo? Da, Petre, ja sam uhvatio, da kažem, zbog godina, rođen sam 69. godine, uhvatio sam i ono, neko to vreme zove srećno vreme bivše Jugoslavije. Srećno vreme se odnosi na to da se moglo socijalno daleko bolje i lepše živjeti nego kasnije, ali to vreme pamtim, bilo je vreme mog detinjstva i mogu da kažem i kao srećno vreme. Ja sam rođen u zapadnoj Bosni u mestu Drvar, svi su čuli za Drvar iz raznih uglova, uglavnom zbog desanta i kroz istoriju su čuli za Drvar, ali ja to vreme pamtim zaista kao jedno, da kažem, uslovno srećno vreme, ali mi je i sve to delovalo onako kao kad kupioci kupe na livadi seno, a onako lep je i topal dan, ali kao da se negde u daljini čuju i neki tihi gromovi. I, nažalost, i tako se i ostvarilo da su se ti gromovi dosta brzo pretvorili i oluju. I ti isto znaš, jer si dete tih krajeva, kako je ta oluja i krenula i kako je huktala i šta je sve uništila. Pa decenijama. Tako je, tako je. A pre toga, da ne ulazimo sad ti i ja, mi smo umetnici, da ne ulazimo u istoriju, u te neke istorijske činjenice, osjećalo se da je... U vazduhu se to osjećalo tačno tako, ali ja sam rođen, da kažem, uslovno u etnički čistoj sredini. Ja sam prve prijatelje i zemljake, Hrvate, Muslimane, Slovence, Makedonce sreo kad sam otišao u Jugoslovensku narodnu armiju, znači 88. godine, jer sam rastao u sredini, eto, igrom slučaja etnički čistoj. Drvar je bio jedan od ne čistoj, nego etnički, da kažem, srpski, odnosno pravoslavni grad. Tako je to jednostavno pozicijom i istorijskom i nije to sad ni važno, ali nisam imao susreta do znači 88. godine. Ali eto, ako verovatno tvoje pitanje upućeno u kako bih ja to, u koju putanju bi dao da se to dosta brzo, da li sad neke istorijske stvari su prethodile, tome verovatno jesu i sami znamo i istoriju, da kažemo, ovog trusnog područja, odnosno Balkana i istoriju Drugog svjetskog rata i pre toga. Tako da nije bilo teško zapaliti, nažalost. Ali, ja opet kažem, tema mog romana, Zapadno sreće, je ipak ova druga, da kažem, sorta, odnosno vrsta ljudi koji nisu želeli to i nisu imali, mislili su da bi to verovatno trebalo biti drugačije, ali nisu imali uticaja da to, na tu krupniju politiku. A sigurno, eto, interesuje i publiku, pa interesuje naravno i mene. Kako bi vi jednostavno napravili razliku između šovinizma i šta je to za vas? Da li je to ono istinski ili je to jednostavno i nešto ružno za vas? Pa šovinizam i čini mi se nekako i reč je ovako rogobatna, što kažu u našim krajevima. U jednom delu romana govorim o tome da kad dođu teške životne situacije, a mislim da je pored smrti najbližih i, ne daj Bože, što kažu, kad majka izgubi dete i tako, ovaj rat jedna od najtežih životnih situacija, što naravno pored elementarnih nepogoda, zemljotresa i tako dalje, najtežih životnih situacija, čini mi se da u tim situacijama na površinu isplivaju takvi, ne mogu da ih nazovem ljudi, neka se oni sami brinu ako su, što kažu, na nivou svesnog, isplivaju takvi i bogami, nažalost, i preuzmu neke uloge, nažalost i značajne uloge. Opisujem u romanu kad neka jedinica kreće negde na tereni, pita otac glavnog junaka, kaže, a ko je, kaže, na onome prvome bovu? A glavni junak odgovara onako, pa tata, kaže, tamo je Dado Blento. A kaže, a to je od onoga kokošara sin. A kaže, sine moj, ovde u ovome ratu neće niko dobiti. Znači, asocijacija na nešto loše je taj Dado Blento mešovit po veri i po rođenju, nije on kriv što je rođen od oca muslimana ili majke Hrvatice ili, sad nije ni važno, nego da bi on dokazao svoje neko, da kažem, poreklo, ali poreklo nema veze s onim što on kasnije radi, on mora biti tu veći, što kažu, katolik od pape. To je za mene šovinizam. Šovinizam je mržnja, čini mi se, to sam govorio možda i u razgovoru sa tobom, da takvi ljudi ne bi prezali odizanje ruke ili mača i na svoga bližnjega, a kamoli na suprotnu stranu. Kao da dizanjem toga mača oni hoće da budu tu onako najgrublji mogući, što ljudski mozak i normalna pamet ne može da očekuje. Ja bi tako definisao šovinizam. A rodoljublje? A rodoljublje, ili može se reći nacionalizam, to je ono što čovek, mi smo po poreklu to što smo ti i ja i šta svaki čovek, i normalno je da voli svoje i poštuje svoje, i sada kažem onu opštu floskulu, svaka ptica svome jatu leti, što je sasvim normalno, ali ne mrzi svoje. Ja kao učesnik rata u Bosni, za koji sada kad me pitaju ljudi, kažem da mi ova pamet verovatno nikada ne bih došao u tu poziciju, i uvek govorim mladim ljudima, jer neko je rekao pre nas, kaže, bolje je 100 godina sedeti za stolom i pričati nego samo 20 minuta ratovati. Sretao sam i bio u poziciji da vidim sve i svašta i zla, ali je bilo i dobrog. I dan danas imam jako dobru komunikaciju i jako dobre prijatelje i sa, nažalost, neću da kažem, suprostavljenih strana, nego sa onih strana koji su bile, eto tako, igrom slučaja jedna preko puta druge. Tako da ja ne zameram čovjeku, mom prijatelju muslimanu iz Bihaća, koji je bio u poziciji da brani svoj grad Bihać. I ovim ne pravdam ni svoje učešće u tome, ali ja kao mladić od 22-3 godine sam imao iskonski u sebi onu ljudsku potrebu da, eto, hvala Bogu, Bog je tako i pogledao, da budem to što jesam i nadam se da sam izašao iz toga čestiti. Jer ti, Petre, vrlo dobro znaš, svaki čovjek kad uradi nešto loše, ne može on to da sakrije. Jer kažu, ljubav, bedu, trudnoću, kašelj i mržnju ne možeš da sakriješ. Tako imam osjećaj da i ti ljudi ne mogu to da sakriju, koji su na svim stranama, ovim balkanskim, imali, da kažem, krvave ruke. Oni nemaju veze sa rodoljubljem. Ja volim kad moj prijatelj Ahmed kaže ja sam musliman i poštujem Bajram, Ramazan, ali svake godine mi čestita i moju krsnu slavu Svetog Jovana i čestita Božić. I znači on zna šta govori, ja znam šta osjećam i obrnuto, i imam osjećaj da bi bilo, ne daj Bože, kažem i sutra kad bi došlo do nekoga, ali nadam se da neće doći, da bi mi uvek bili ljudi. I to je suština, odnosno moj odgovor na ovo tvoje pametno pitanje, razlika, verovatno hoćeš da me pitaš razlika između rodoljublja. A rodoljublje je kad voliš svoje, znaš, jer mi se nismo rodili, kao što ovi sad nutricionisti kažu, vi treba da jedete ovo ili ono, neku sibirska, neka vlakna, ne, mi treba da jedemo ono na čemu smo odrasli, da jedemo krompir, da jedemo pasulj, da jedemo slaninu, jer smo na tome odrasli. Mi dinarski tipovi ljudi smo navikli tako. E, to je za mene i na neizvestan način i rodoljublje. A sigurno, eto, interesuje i publiku, a posebno ovome ova i mlađa i publika. Kako je kada jedan običan i momak se zatekne u ratu? Kako to ste vi jednostavno osjetili tada? Pa, dragi moj Petre, moje ćerke su sada godina kao ja kad sam krenuo u to zlo zvano rat. Često im pričam i sa ljudima u ovom neformalnom i ljudskom razgovoru, kažem, pamtim toliko bliskosti među ljudima, kao da na neki način i te teške životne okolnosti i uspeju ljude toliko da zbliže. Mi smo sad imali skoro slučaj da je u saobraćajnoj nesreći na teritoriji Republike Hrvatske poginuo jedan čestiti momak, evo da ga pomenem, laka mu zemlja, Milan Mrđa, i na njegovoj sahrani, ja mislim da je bilo ljudi od Albanije do Švedske, verovo ili ne. Znači, ja sam pokušao da brojim onako, prebrojao sam jedno, čini mi se 300 automobila u jednom malome selu nadomak Bosanskog Petrovca koje se zove Smoljana. Tu je na sahrani bilo, znači, i muslimana, i Albanaca, i Hrvata, i nema odakle nije bilo, Slovenaca i stranaca. Svi su plakali kad je njegov kum onako skinuo ličku kapu i kad je zakukao i sve glasa. Kada sam krenuo u sve to, nisam ja imao u sebi ni, naravno, ni nekih ambicija, ni želje, ni prevelikog patriotizma, ali te situacija tako identifikuješ se sa tim ljudima, komšijama, prijateljima, stekneš prijatelje. Dešavalo se da su ljudi bežali i ne zamerim ni dan danas što su bežali od tih teških okolnosti. Kaže, ovaj pobegao u Srbiju, ovaj pobegao u Australiju, ovaj pobegao u Nemačku. Ja sam nekako imao taj osjećaj u sebi, ako bi otišao od moga komšije, od moga strica, od moga ujaka, kao da bi izdao na izvestan način i sebe. Tako da sam ušao u to onako čista srca, kao evo ti si mlad čovjek, kao kad ideš na susret sa devojkom koja ti se učinila draga i uvek misliš da će to sve biti dobro. Ja sam u jednom momentu imao duboki osjećaj da to zlo nikada neće stati. E, tada je počelo da me hvata panika. Razmišljao sam onako da li ću ja jednoga dana imati svoju porodicu, da li ću ostati, pre svega da li ću ostati živ, da li ću imati poroda, da li ću imati decu, kako će mi proći braća, familija, rođaci, prijatelji. Ja sam i eto i nažalost i u tome nesretnom oružanom sukobu na teritoriji Bosne i Hercegovine i ranjavan i ratni vojni invalid sam, tako da sam osjetio sve, da kažem, najgore muke toga, eto, samo što je glava ostala. Živa. Da, upravo tako, da. Tako da je to, ja uvek tako kad imam u okruženju ljude tvojih godina mlađi od tebe, pa kad se u njima pojavi taj, da kažem, uslovno možda posle malo i alkohola i tako, naglašeni nacionalizam, kažem, sine, eto, sreće da ti nikada ne dođeš u poziciju da ideš. Ok, čovjek kad se nađe u toj poziciji mora da, mislim mora, brani svoje ognjište, brani svoje prijatelje, svoje neke korene, ali samo moliti Boga da ne dođe do toga. Sigurno i slažem se, jer i mislim isto, ne daj i Bože da nam se ponove stradanja i da bilo čija majka koje god vjere bila i nacije da jednostavno zakukaju. Da, pametno kažeš da srećemo i ti i ja, mlade i ljude moje generacije na sve tri strane. Mi često i gostujemo muzički, pričat ćemo i o tome i u Hrvatskoj i u Bosni i tako dalje. Ja sam apsolutno siguran ovako u razgovoru s običnim ljudima da to nikome nije bila želja. Sad šta je bilo iznad toga? I čini mi se i želeo bih da, evo i ovim putem kažem ljudima i mlađim i starijima, posebno omladini, da se ne hvataju mnogo. Ne možemo mi da vratimo ni onoga što je otišlo na nebo, ne treba ni zaboravljati, da se razumemo. Ali sada da se to nekako diže na neki nivo, čast, što kažu, i slava stradalom, u koje god vere bio i na koji god način stradao, ali da to, jer život uvek ide dalje, ne treba ni potencirati, ni da to bude neka onako oštrica noža ni političara, a kamoli običnog čovjeka. Slažem se i totalno u tome što ste rekli, ali eto, kad ste već ispomenuli i političare, ja sam čuo jednu zanimljivu anegdotu sa doktorom Dabićem u kafani u bloku 45, to morate da ispričate. Da, to je bilo, rekao. Da. Ovo zaista nema nikakve veze sa politikom, ni sa niko nije ni znao. Imam ja dobrog prijatelja i pozdravljam ga ovim putem, biće prilike da ga upoznaš, vrlo je zgroviti čovjek koji ima šta da kaže, jer je potkovan dobro istorijski, od malih nogu je muzičar, inače čovjek je Srbije, moj dragi prijatelj Velja Popović, i on je u tom periodu kad je gospodin Dabić bio Dabić, on je čak nosio njemu i taj visak, oni su imali dosta posla tu tražeći neke podzemne vode. Oni su tražili podzemne vode i možda su išli dotle da proriču sudbine, jer gospodin Dabić je vrlo nadaren. Sad možda će me neko razumeti baš onako kako treba, ali bila je jedna specifična situacija u jednoj maloj kafani u bloku, kad je on sa zida dohvatio neke gusle, ne neke nego gusle, i počeo da gusli, a ja sam bio, pa onako, mi krajišnici volimo malo i da popijemo, i ja volim da pevam, kad popijem volim da pevam, i onda sam ja preko tih njegovih gudala pevao krajišku pesmu Vuk magare na plot nagonio, a on je mene zaustavio rukom i rekao, pošto sam ja iz Drvara, šta ti, kaže, komunjara tu, ti znaš kad se ovaj sveti instrumenat, jesu gusle su sveti instrumenat, kao i svaki drugi instrumenat, jer tebe, kaže, neko naučio da kad se čuju gusle da se ne riče i ne buče. Ja kažem, doktore, ja ne ričem i ne bučem, ja pevam. On kaže, ja komunjara, a ja guslim. I eto. I to je tako išlo. To je tako išlo, da. A da li ste vi u tom i momentu ga i prepoznali možda? Da vam je bio poznat? Bila je jedna specifična situacija, toga se verovatno niko ne sjeća, jer to okruženje oko mene je bilo dosta ovako pod... Dejstvom alkohola. Da, bili smo dosta opušteni u svemu tome. Sjećam se nekog njegovog govora sa početka rata u Drvaru i ja sam tad bio tako u nekom sitnom obezbeđenju. Imao sam i priliku da razgovaram sa njim u jednoj prostoriji radničkog doma u Drvaru i upamtio sam, on ima izražajan pogled, tako kao i ti. jasan i izražajan pogled i taj pogled mi je ostao onako upečatljiv. Jer smo pričali neku neformu, on je izašao sa te neke tribine političke i stao, tu smo zapali cigarete i taj pogled, stajao sam metar od njega i ovde sam pevao metar od njega. I u tom pogledu sam video i u doktorovom pogledu sam video to isto, znaš, onako, pogleda me i gleda me značajno. Ja sam nekom iz okruženja tu rekao, meni se čini da je ovo Karadžić, a oni kažu, idi se ti lepo, kaže, otrezni, pa kaže, malo se prekrsti, što bi kod nas rekli, i lijevom i desnom, i kaže, pa da li si ti normalan? I onda kasnije, kad se to sve odmatalo, i kad je Velja sa viskom, sad se moramo našaliti, ne znam ja, i nije ni mesto, ni vreme za ovako lepu emisiju da mi pričamo o drugom aspektu. Da, naravno, nego... Ali pričamo o ovome... Ali je nekako komična situacija. Da, nekako komična situacija, onda su svi rekli, kad je to stvarno i ispalo kako jeste, kaže, pa zamisli, kaže, kako si ti to znao? Pa ne, ja kažem, eto, pogodilo se tako, ali nekako je on uvek imao, nisam imao duboki osjećaj da je on voleo te, da kažem, komunističke krajeve, jer je meni rekao kao šta ti, nije on rekao šta ti pevaču, jer tu sam ja dolazio par navrata, koji dobro pevaš, aj malo čuti da se čuju gusle kao lep, jer stvarno kad se gusle jave onda treba da se, da kažem, sluša, odnosno da se očuti. A ja sam tako malo pod dejstvom alkohola i zapevao našu pesmu, a on je rekao, Vuk magare na plot nagonio, a on je rekao kao ti komunjaro, jer je znao, verovatno, iz kafanske priče i istorijske priče, a ih znao iz ove priče ratne, imam i za to dosta tako nekih zanimljivih stvari i spoznaja da nešto nije baš voleo taj kraj. Ali zanimljivo je bilo... Zanimljivo je da ste ga to znali iz Birtije. Da, u tom njegovom medicinskom opusu, on je čovjek verovatno da bi malo se i opustio. I to su sve, ti znaš dobro, kako u kafan da bi se malo i opustio i družio se sa tim profilima ljudi. To je bilo dosta i, na primjer, Nebojša Jevrić koji je napisao Heroj na magarcu, jaše u Hag i tako dalje. Jedan jako dobar i novinar i po meni književnik koji je jako dobro opisivao te situacije. Ali eto, zamisliti i tu neku, da kažem, istorijsku igru, kaže Heroj na magarcu jaše u Hag. Ali to je to bio. I pogodilo se, da. Ali meni je to nekako, kada ste mi ispričali, ja sam umro od smeha, toliko mi je bilo zanimljivo da se to ispriča, jer to baš onako jedno čudno iskustvo, lijepo. Kako da ne, da to je sad, ne treba ništa iz toga, ne treba izvlačiti iz konteksta, to je jedna kafanska priča, verovatno su to i drugi ljudi kasnije koji su tu i bili prisutni i pijuckali, družili se i kartali se i imali slične iskustva, ali eto ja sam u poziciji da sam mogao to da ispričam, jer čovjek izgleda da ne može da sakrije se gde god da pokuša da se krije, ne može da se sakrije. Tako da, ali više je to bilo iz tog nekog ugla zanimljivog da sam ja, jer njega niko nije valjda od ovih ljudi koji su imali, kao moj prijatelj Popović, iskustva da više komuniciraju sa njim, nisu uspjeli, ali oni nisu ni znali, nije mogao moj taj Velja da istijanja kočačka da zna ni kako Karadžić gleda, ni kako priča, pa kasnije se to odmotavalo, bili su to i neki novinar New York Timesa, pa kaže, pitali su da li je on promenio govor, ali on nije mnogo pričao čovjek, on je uglavnom tako sedeo, ljudi su ga poštovali, nije mnogo pio i ja do duše moram da priznam da je tu često nisam ni boravio, ja sam to više slušao od ljudi koji su tu češće navraćali i koji su imali više kontakta sa njim. Jer verovatno logika je da čovjek koji je, što kažu, kao progonjena zver, da se malo eksponira i da... Ali eto, to se tada desilo tako i ja, kažem, kad sam nekolicini prijatelja to rekao, oni zamalo me ne proglasiše ludim. Kao, ti si izmislio toplu vodu. Ti si sad, zna. I na kraju se ispostavilo. Da, ispostavilo da je to... Radovan, to je eto tako. Ali eto. A ne znam, meni je to tako bila jedna smešna anegdota i eto da ispomenemo. Da, ti si mlađi, pa tebi je to zanimljivo i neka i ostane samo na nivou zanimljivog, što kažu. Pa da, mislim, posebno što je to jedna, ajde da kažemo, istorijska i ličnost i novog doba. Pa moramo da priznamo istorijska ličnost novog doba, ne ulazeći u ostale faktore koji... Da ostavimo to istoriji i nekim drugima pametnim ljudima da to raščivijaju. Pa ajmo sad na jedne ljepše i teme, da se malo vratimo u bivšu Jugu. Sigurno, eto, interesuje ljude koji su porijeklom sa Oštrelja. Kako je nekad izgledao taj čuveni i Drvar? Titin drvar, da. Ja često kažu da sam ja atipičan drvarčan, ovim putem ću da to malo slobodnije kažem nego ovo malo prevezano za doktora Dabića. Ja sam na dosta mesta radio, ne ja, nego eto ljudi koji rade sa mnom i promocije, bili smo i u Italiji, i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Srbiji, na dosta mesta, ali eto nisam u Drvaru, u mom rodnom gradu, nisam radio promociju, ako je to sad uopšte bitno. Ali ja pamtim, Petre, Drvar je 1939. godine imao, na primjer, 5000 radnika. Jaka industrija tadašnjeg, mislim da se zvao Oton Štambajz i tog austrijskog preduzimača, i ti sam znaš da je funkcionisala pruga od Prijedora, čak i od Sarajeva, delovi sadašnje osmice Šarganske, pa preko Prijedora i Drvara i Ličke Kaldrme, pa sve do Ploča, odnosno Kardeljeva, da, tako je, funkcionisala u smislu eksploatacije drveta. Ali izgleda, mi imamo taj, što kaže ovi moderni trip, da će nam neko sve to odneti. Koliko god je i kogod je sekao tu šumu, izgleda da nije i neće moći iseći, da li su to bili, ali naš narod je uvek imao taj večiti strah da će to neko eksploatirati. Ostale sad, na primjer, podatak da je tu u okolini Oštrelja mesto Srnetica, gde su pre drugog svjetskog rata, ljudi imali kupatila i ja sam lično zaticao te kasnije kada je počeo rat, zlatne, da kažem, kvake i čak su bile onako te šolje u toaletima ukrašene. Ja, pitao si me kako vidim svoj Drvar, vidim kao jedno onako mirno i sređeno mestašce gde su se ljudi bavili i poljoprivredom, a mi smo, na primjer, imali preko 15 firmi, Celuloza, Šipad, Unis, Tvornica tepiha Danica, Materić, Zokil, sada ne mogu da setim, Progres, gde većina drvarčana je bila zaposlena i, Petre, jako lepo se živelo. Mora da se prizna, ja sam uhvatio malo tog perioda, ali bez obzira na ratno stradanje u drugom ratu, znaš ono kad kažu oj Drvaru 3 puta gorio, ali neko kaže 4. put izgorio, a neko kaže da se nisi Švabi pokorio. I Drvar je imao i tu notu slave koju je poneo iz drugoga rata, jer je imao dosta i stradalih i narodnih heroja i sam znaš da je bio taj neprijateljski konjićev skok, odnosno desant na Drvar, i samim tim je Drvar imao i istorijsku, ali pazi, i turističku i kulturološku notu kroz taj period između rata drugoga i ovoga rata u Bosni. Znači, podatak da je preko 250.000 turista dolazilo iz bivše Jugoslavije, iz regiona, iz sveta godišnje dolazilo da obiđe Pećinu i da obiđe muzeje i da obiđe i sam grad ima i jednu, šta ja znam, takvu konfiguraciju, da kažem, i tako mu je lepo mesto, u dolini je i okružen je i planinama i lep je i sada, naravno, ali je prazan. Ali je pust, nažalost. Nažalost je pust, kao što je pusto i dosta, i sam znaš naše krajine i sad koji su suci tu i kako će i šta će biti, to Bog zna, ali pamtim i tog lepog vremena i mislim da je to gradić ovako čestitih ljudi. Sad je to dobilo, ali to je verovatno jedna samo kratka, što kažu, sekunda istorije. Često se puta desi da mi u neku kafaniju u neformalnom razgovoru kaže vi iz Bežigrada. Ja ne mislim da postoji razlika između čoveka iz Gospića i čoveka iz Drvara i čoveka iz Srebrenice i čoveka iz Vornika, da smo svi, neovisno, sad pričamo o ljudima pravoslavne vere, i sličnog genetskog koda i dinarski tipovi, da ja ne mogu sada da kažem da je Drvar bio Bežigrad u ovom ratu, onome ratu je bio grad heroj, nego i sam znaš kako to sad ti istorijski vetrovi dunu i sad se svrstao, eto tako, nekako, kao da je platio danak onome vremenu, da kažem, komunizma ili, i sam znaš, školovan se čovjek, koliko ova istorija može da to iz raznih uglova sagleda, da li je desant bio ispravna stvar, da li je bio potrebna stvar, da li su ljudi trebali da, to je izginulo mnogo mladih ljudi pratećeg bataljona od 17 do 27 godina, toga 25. maja na proslavi rođendana Josipa Broza i tako dalje. Ali ova emisija koja se bave ovako ljudskim temama, kulturom i ne bismo ulazili. Naravno, a mene interesuje omladina, gde je ona izlazila, šta je slušala, kakav je bio taj duh tamo. Ti si genijalan sa pitanjima. Ja pre godinu, dve dana sam bio u jednom prijateljskom razgovoru sa sadašnjom načelnicom općine Drvar i ona je za nijancu mlađa od mene, ali pamti to srećno vreme. I sad kaže, organizuje se neka manifestacija krajiška u Drvaru i to je lepo i naravno mi smo taj gen i koren i ne možemo da pobegnemo od toga. Ali da li ti, Petre, možeš da veruješ da ja sada, evo sada znam dosta pesama Deep Purple, Cepelina, a da ti ne pričam, sad bi mogao da ti izrecitujem, sad da mi kažeš neku pesmu sa albuma Riblje čorbe, šta ja znam, od Kostu grlu, album Buđava pijaca, Pokvarna mašta i prljave strasti, singlica Istina ili Dugmeta, da ne pričam. Mi smo bili toliko Azre, naravno, i sad Lebi Sol i svih tih grupa tog vremena koji neke traju do dan danas, da smo mi slušali sve, ali manje, uvek kažem, vidim da i tvoji sagovornici u ovim tvojim prethodnim emisijama su verovatno više i bliže materiji izvorno krajiškog pjevanja ili sadašnje krajiškog pevanja ili kako god nazovi, slušalo se i to. I naravno bilo je prisutno jer mi kosimo pa se okupimo pa zapevamo. Ja imam dobar glas i na suvo, što kažu kod nas na suvo se zapeva. Ali sa druge strane smo imali, na primjer, diskoteku Radnički dom gde se to sve slušalo i gde to, da kažem, baš bila jedna onako milina, znači da se, naravno, narodnjaci sadašnji i narodnjaci toga vremena, sevdalinke. Sve to, Petre, bilo zastupljeno, verujte i meni, ja sam dete sa sela, da ono u letnjem periodu jedva čekamo da naveče ono što kažu kod nas javimo stoku, malo se onako brzinski stuširamo i sredimo i pravac. Malo kožnjak neki se nabaci, znaš kako je to bilo, kožnjak. Bile su one frizure, ja do duše nikad nisam bio bogat sa kosom, bile su one neke frizure zvane tarzanke, pa je bilo tu i, znaš, ja sad kad pogledam neke slike, nažalost u ratu su mi izgorele skoro sve slike, ali kad se setim tog vremena koliko je to bilo bezbrižno, pa mojim čerkama pokazujem neke slike, oni kažu, jao čale, kako ovo seljanije, otkud vama te bele čarape? Ali u jednom momentu su te bele čarape pojavile kao simbol, cela Jugoslavija nosila bele čarape. Pa svi, i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Zagrebu. I u Novom Sadu, i u Zagrebu, jeste. Ili one mokasine, ili što ti kažeš, kožne jakne, to je jednostavno bilo. Starke isto. Starke, da, pa kad se pojavila crvena jabuka, ajde ja sam tu generacijsku uhvatio taj period, svi su tada, sećam se, u srednjoj školi imali starke odjednom. I onda nema veze da li ima sutra za užinu ili ovo ono, ali smo mi od roditelja morali da se obezbedimo da imamo starke. I to je sad tako nekako to vreme donosilo, ali sad iz ove perspektive to možda i tebi, mlađi si značajno od mene, deluje daleko. Ali to kao da juče bilo, ali to je bilo jedno vreme koje se neće, nažalost, nikada ponoviti. Jer neće se ponoviti, ajde što se ukupna svetska situacija ubrzala i što više, što kažu, svako se o sebi zabavio. Neće se ponoviti zato što je sve, mi, eto često sad skačem sa teme na temu, gostujući po Hrvatskoj ili po Bosni, sećam se jedne situacije, policajci iz, završio se neki zbor, mi kažemo zbor u našim krajima, u Srbu, čini mi se da je bilo. I hrvatski policajci kažu, tako ljudi su tu bili prisutni, kažu idemo da se presvučemo i da dođemo na muziku, jer kaže mi jedva čekamo ljeto da su ti zborovi i da se okupi ljudi, jer na primjer taj isti Srb možda ima sada 500 do 700 stanovnika. Sve je, nažalost, moj Petre, pusto. I ja sad kad odem, ja volim i svašta što kažu vidjeti i po Beogradu, i sada te ne uvlačim u relativno nebitne teme, ali nekad ja to zovem, ja kažem čerkama gdje ideš, ja kažem idem da lagumam, da obilazim te lagume i tako, neke istorijske, šta je znam, stvari. A tamo samo obilazim ona mjesta gdje mi uspomene onako naviru i izlaze iz mene i kroz suze, a samo se čuju onako gavranovi, i u mom selu neki ide onako dim i sjećam se kad sam se prvi put tamo pojavio, pa sve gori, a kao u onim filmovima, neke, da neću da kažem strave i užasa, ali sve gori, mrtva tišina i samo se čuju gavranovi. I to je tako, čini mi se, i u Lici, i u Dalmaciji. Svuda, nažalost svuda. Sudbina nam je neka teška. Sudbina neka teška i imam duboki osjećaj, to pametni ljudi i školovani od mene i bliži materiji, mislim da smo svi na Balkanu gubitnici. Sada ne idem redom od Slovenije do Albanije ili tako. I gubitnici u smislu da smo nekako olako pustili vrapca iz ruke, nadajući se nekom golubu, ali od toga goluba smo dobili samo golubatinu. Meso od goluba se tako zove. Jednostavno nismo znali da cenimo taj mir. Da. Jer je mir jednostavno teško imati. Jeste, mir, kako god se čovjek i kako god ga napravi, neko će sad od istoričara, verovatno će biti i ovdje u ovoj tvojoj lepoj i pametnoj emisiji, biti ljudi bliže toj oblasti, neko će da kaže... Pa eto, znaš, to je posljedica onoga što se dešavalo ranije. Jeste posljedica, ali daj, ako smo sad tu vatru nekako sanirali, daj da donesemo što više peska da stavimo na taj žar i na to umireno, da kažem, žarište. Da se stavi što više peska i da se to... Ali uvek ima neko ko će to malo da džarne i da ne vodeći računa da to može proizvesti ovo što proizvelo. Odnosno, evo, sam znaš, ratove od Slovenije preko Hrvatske i Bosne pa sve do Kosova, kome su, ja bi stvarno voleo, evo i o razgovoru sa ljudima i Albancima, i mislim da tu zaista niko nije ništa dobio, a da smo svi izgubili. Jer ima, znaš ti, jedan podatak da bi stanovništvo, to je u nekom matematičkom progresijom lepo izračunao, da bi stanovništvo cele planete moglo da stane na poluostrvo Istra. Kaže, na kvadratni metar kad bi stalo 4 čoveka, jer ima to negdje po ovim mrežama, to je i tebi i svakome dostupno, može da se proveri. Naravno, nisu 4 čoveka ovako krupni krajišnici kao ti i ja, nego to je i ženica koja drži dete, znači koliko sad svetske populacije su deca, da ne davim nebitnom pričam, da bi moglo da stane na poluostrvo Istra. A kaže, sad nam je sve nešto tesno. Tesno, kaže, mali nam Beograd, mali nam Zagreb, mali nam taj grad, ovo ono, a kod nas je sve to prazno i pusto. Ali što je baš, eto što ste rekli, u Srbiji isto sela pusto, u Hrvatskoj, Bosni, svuda su sela pusta, gradovi su puni. Tako je. Sad, da li, ako je to pitanje za mene, da li to može da se iz, da kažem uslovno, vrha država i vlasti pravi neka, imao sam, eto, kad smo radili promociju u Veroni, imao sam prilike da vidim švajcarska sela, imao sam prilike 2018. da vidim slovačka sela. I u tim selima ima dosta mladih ljudi. Tu su mi bile fascinacije, onako lepo sređene kuće i dvorišta koja su. A ništa ta priroda, Petre, nije lepša nego priroda u tvome kraju. Ja mislim da Gospić, mesto porekla tvojih, da je jedna od najvećih opština prostora bivše Jugoslavije, pored Nikšića, ili tako, sad možda sam izgubio te istorijske konce, nije ni važno, ali ništa ta priroda u Slovačkoj nije lepša od prirode i u Lici, i u Dalmaciji, i u Gorskom Kotaru, i na Kordunu, i u Slavoniji, i u, šta je znam, u mojoj Bosni. Nigde ta priroda nije lepša. I u Srbiji, naravno. Sad obilazeći Nedavno sam otkrio neke ovako lepote Kosmaja i tako dalje. Ali je sve to ono što bi, opet pominjem Ivu, kad kaže, kad su Turci došli posle Austrijanaca ili prije, nije ni važno, kaže ono što se nakrivilo se podboči, ono što se srušilo tako i stoji, tako imam osjećaj i ovde. I verovatno je to, kažem, pitanje za nekoga sagovornika iz te oblasti, šta bi trebalo da se desi da se mladi ljudi vrate, da se jednostavno vrate malo, i čini mi se, Petre, da smo mi dosta se udaljili od prirode, od sebe, jer ti sad sigurno će biti za izvesno vreme nepoznanica da je pomfrit sintetički proizvod. A znaš da već ima toga. Evo moje čerke koje su, šta je znam, eto i poreklo i supruge i mene iz tih krajeva, pa me tako postave nekad neka pitanja koja su mi onako rogobatna, odnosno čudnjikava. E sad zamisli deca modernija i koja imaju malo dodira sa tim. Pojeo ih asfalt, nažalost. Pojeo ih je asfalt. Oni neće, Petre, znati šta je da mleko se muze, da je od krave ili šta je znam. Da, tako da je to istina. To je naša stvarnost. E sad, da li će biti pameti da se to, a eto, kažem ti, Srbija ima 84.000 kvadratnih kilometara, toliko, i ti i ja živimo tu, toliko lepa zemlja koja, znači, može i turistički, naravno kaže neko nema mora, pa more, ima mora. Ali mi izgleda... Ma stvorit ćemo ga. Da, stvorit ćemo ga. Neko veštačko more. Napravit ćemo neko veštačko more, što bi rekao Balašević, nebeski Balašević, neko panonsko novo more ćemo da stvorimo, da. Negde ćemo ga napraviti, da. Negde, pa imamo jednu Vojvodinu, imamo i zapadnu Srbiju. Zamisli ispod Zlatibora da je još i more. Da, još i more, da ovi koji gore se dobro provedu, pa da još tu im je odmah i more, da. Ali eto, sreće, nadam se da, Ede, ti si mlađi, da ćeš dočekati to vreme, da se to nekako pravilnije rasporedi, ali da se i lepše živi. Nije suština života u tome da ti bogato živjeti. Šta znači bogato živjeti? Bogato živjeti znači, što bi jedan moj prijatelj rekao, da ti uskladiš svoje mogućnosti i sa nekim potrebama koje su onako i životne, i da ti, što bi rekao Johnny Štulić, i zadovoljština na kraju krajeva. Znači, ne možemo svi samo radiš, samo kuće gradiš, da se živi, ali to se može sad jednom i pametnom, i mislim da su i Srbi i generalno Balkanci, evo, Albanci su jako, na primjer, vredan narod. Ja sam upoznao mnoštvo Albanaca koji su radili sa mnom u Slovačkoj, izuzetno vredan narod. Znaš, kažu, Mađari su najvredni, ja mislim, eto, primjer radi, ti su Albanci jako vredni. I svi ljudi su vredni, samo im treba dati mogućnost da rade prave poslove. A ti znaš kako to ide u velikom gradu, ti si dete velikog grada, izgleda da od tih pravih poslova samo su oni neki putevi. Neki beli putevi. Beli putevi, baš ste to lepo rekli, a sigurno, eto, interesuje i publiku, pošto ste vi isto ušli davno u te i muzičke vode, pa kako je to išlo? Joj, Petre, ja kad bi tebi rekao, izvini, ja na ti mlađi si, kad bi tebi rekao da su mene terali, imam dobar glas i dobro pevam, evo, gostovao sam i kod Marića i tako na raznim mestima. Nisam bio mlad, bio sam tu, Boga mi stariji od tebe, da su me terali na slavama i da bi propevao, trebalo mi je, čini mi se, dosta vinjaka. I dosta kasno sam i počeo da tako komercijalnije pevam. Ali i to je isto izašlo iz mene. Snimio sam i čak i za Kuću melodija, odnosno Kuću duga sam snimio album. I bili smo i u Australiji i tako. Kad sam počeo da se bavim, imam lepih pesama, krenuo sam sa nekom, da kažem, solo karijerom, ali su me kasnije dali okolnosti ili moji geni i korijeni malo više odvukli u, kod nas kažu, krajiško pjevanje, odnosno u taj melos, s tim da, evo i ovi naši, ti znaš više kolega, jer radiš to, pišeš, i dosta plodno, ne dosta nego jako plodno, pišeš i tekstove za poznate izvođače i narodne i krajiške muzike. Ja ne vidim neku razliku u izvođenju pesama. Evo, nedavno smo imali susret sa ljudima iz Nove Varoši. Verujte i meni da su oni mene jako lepo pratili. Pod javorom ovce pasu, može da se peva i pod Oštreljom, i pod Dinarom, i pod Kapelom, ovce pasu i sve to slično. Tako da, eto, ali i ta naša krajiška pesma izgleda onako prva, nekako kao kad težak ispred sebe uvek drži ruke, tako i mi uvek držimo pesmu, jer imamo na svim nivoima i u svim oblastima pametnih ljudi, od doktora, političara, ljudi raznih oblasti, ali pesma to izgleda najbolje drži. Pa to nam je jedino i ostalo. Taj duh, vedar i pjesma. Vedar, duh i pjesma, posebno što mi to i volimo. Mi ljudi iz naših krajeva, krajišnici. Pa bojemskim smo nekako i nastrojeni. Iako mi možda tamo nismo znali šta je bojem, mi smo to zvali baraba, lola, bečar, ali smo mi nekako imali tu, ajde da kažemo, genetski modifikovanu boemiju u sebi. Imali smo genetski modifikovanu boemiju u sebi koja, sad ti i ja smo došli na nekada, evo, jedan prost primjer, kaže, kad je neki nastup i tako, kaže, dolaze harmonikaši iz Srbije. Mi nismo u našim krajima, ja bi mogao na prste jedne ruke, evo na primjer Petar Bursać, jedan plodni harmonikaš, ali i on je čovjek, ja koliko jeste poreklo Lička kaldrma, ali mislim da rođen u Beogradu ili tako, ili kao mali došao u Beograd. Ili će evo Kovrlija ili tako, Neven Vukas, ali nije bilo toliko tih muzičara ti u Srbiji, maltene svako selo ima po par kvalitetnih harmonikaša, to je nekako bilo, ali mi smo tu svoju boemiju onako gonuli i sa prstom u uvo i sa tamburicom, jeste li kuterevkom. Bilo nam je Milina zapjevati pred zadrugom i da ne pričamo na slavi ili nekim povodom i tako dalje. Zato što to je kao kod Hercegovaca, što kaže onaj sa Leutara, klik će orao, tako i to izlazi iz nas jednostavno. Ti znaš, evo, baš da se vratim na tvoje pitanje, kako sam ja to krenuo, kad bi dosta ljudi iz našeg kraja koji nisu u ovom svetu muzike, ali pevaju kao slavuji. Ima ih, evo sad i ti i ja ih znamo mnogo, koji nisu eksponirali ljudi, ali to je tako i krenulo. Moj pokojni otac je dobro pevao. I ja sam, eto, krenuo to. I odvuklo me nešto malo i tom krajiškom pjevanju i tako sam, a dobro i zbog naravno porekla i sam identifikovan kao, da kažem, krajiški izvođač. Ali šta znam, ako jednog dana, a morat ću, da, ko zna, kada odem na nebo, ma mislim, šta bi ja voleo sad, to je totalno nebitno, ali neka me znaju, da, ja bi voleo da odem čiste duše, a nadam se da će biti tako da, ima, znaš, ono neka, kaže narodna, posveđao se neki nebitno odakle i ko je, nije, mislim, to se priča u svim krajima, pa kaže, ne priča sa komšijama i onda dok nije mogao da ispusti dušu, dok se nije izvinuo i Peri, i Đuri, i Ismetu, i Ivanu, i tako da. Svima redom. Svima redom. Ja nemam neki osjećaj da bi se, možda po nekoj ženi, da se malo i našalimo. Po nekoj ženi, a? Da. E, to bi onda bilo fino. E, pa to je onda... Trebalo izvinuti, da. Lijepo. A mene isto interesuje, sigurno interesuje ovu i našu omladinu. Kako vi vidite ovu i današnju i našu omladinu koja je rođena ovde, a osjeća se da su krajišnici? Kako vi to kao čovjek koji je i rođen tu i odrasto, kada ih vidite, kako vi to vidite svojim očima? Pa, kad sam, evo, ja ću, malo će ispasti da možemo i jedan i drugi biti i voditelj i sagovornik, ti si ovako jedan baš čestit čovjek, ja znam za tebe duži vremenski period, naravno kroz medije i kroz posao kojim se baviš, ali ti si meni ovako jedan parametar za čestitog krajišnika. Ja današnju omladinu vidim, kad pričam o krajiškoj omladini, nekada mi se učini onako, znaš, da te pčele, čuju se one negde da onako zuje, ali je to, kad su pčele u pitanju, i to se zove jato, da su te pčele baš onako dosta i tako nekako razasute i raspuštene i naravno ovo je veliki grad i ta naša, pa vidiš i sam da se ta naša omladina identifikuje, sad ćeš ti omladinu, ljude tvojih godine, mlađe od tebe, u kafanama okolina Beograda, okolina Novog Sada, Novi Sad, Beograd, i to je lepo i sa jedne strane, naravno, i poželjno i pozitivno, čuvaju svoje običaje i svoj identitet i neku svoju, ono što su im očevi mogli preneti, tradiciju, i to je lepo, ali imam osjećaj da bi, eto, da će Bog da, dotakli smo se i te teme, da će Bog, da i ti iznedriš nešto, da malo opišeš, smem li ja da kažem, da u perspektivi, evo da kažem za naše drage slušalce i gledalce, u perspektivi gospodin Petar Bursać će verovatno da iznedri, ja volim taj izraz, iznedri, jedno lepo književno delo u kome će onda malo, ne malo nego mnogo jasnije i onako iz srži da pokuša opisati život mladog čoveka iz krajine u Beogradu i u velikom gradu. I to iz svih uglova, onako, da bude to i, što kažu, i čestito i svakako, jer tu na tome putu ti znaš, svega ima. Od alkohola do derta, do boemije, do propadanja, do stradanja. U današnjem razgovoru sam rekao neku svoju misao, odnosno želju. Voleo bih, ima mladih ljudi, evo konkretno mladih ljudi u oblasti muzike, da to se izvodi, evo sad, meni nekako taj dom sindikata, već sam mator, da se to onako, ako je autentična lička narodna nošnja, da to budu dole i one buce, da to bude tačno onako kako je nekada bilo, ali da se to, ima lepih devojaka koje, na primjer, iz Drvara jedna etno grupa, bili su na promociji moje knjige u Banja Luci, u Banskom dvoru, verujte meni, Petre, da su oni bacili u senku moju promociju, to je Ljubiša Mijadžević i njegova ekipa tih mladih devojaka, to je neverovatno kako one to lepo izvode. E, više bih voleo, ako me pitaš za taj deo kulturološki, da to ne samo zbog dobijanja nekog nivoa i traženja svoga mesta na... Mi smo isti narod i mi Srbiju gledamo kao majku. Aspekata i onih drugih ima, ali voleo bih da ima dosta toga. To je onako kao kad nekontrolisano rastu gljive i tako. I ako nema ko to da pobere i da ih iskoristi, one i uvenu. A vreme ide brzo. Mladih izvođača ima. Ja uvek kažem, evo, osjetio sam i u tebi, sebi ću dati tu slobodu da kažem, osjetio sam u tebi taj i iskonski i ljudski i krajiški i ukupan potencijal da ti možeš da iznedriš nešto što i ideš tim putem. I voleo bih kad bi dosta mladih ljudi to onako kulturnije i ljudskije radila, da to, jer sve što čovjek u životu radi, evo sada kopamo kanal od par metara, trebamo znati šta ko radi, što kažu, ko nosi kram, ko nosi lopatu i tako dalje. Ne možemo da to radimo na pamet. To je nekako moj odgovor, a možda će i biti tako. Ja se jednostavno nadam i da će Bog, eto. A mene isto me interesuje, pošto sam ja čuo jednu lepu informaciju oko nekih lektira u Bosni, u Republici Srpskoj, pa ako nam i možete nešto reći o tome. Pa ja sam, evo da, tu je roman Zapadno sreće, da, uvek ja malo vrtim se oko njega, to mi je kao dete. Postoji dosta velika verovatnoća, ako uspemo da te tehničke neke stvari, jer tematika je zanimljiva i sad, ja kažem Bosna sad, i Republika Srpska je moja i Drvar pripada federaciji. Postoji mogućnost da se roman Zapadno sreće nađe u lektiri, odnosno u obaveznoj lektiri, u školama Republike Srpske, možda čak i federacije, ali će ga biti u bibliotekama sigurno. Jer tematika je takva da bi to trebalo da, sad možda ću biti malo ličan i komercijalan, ali jedan moj prijatelj, sveštenik iz manastira Draževina, kaže da bi to trebala da ima svaka kuća, da li je srpska, muslimanska ili hrvatska, nevažno je, u Bosni, kao da bi malo ublažio bilo koju misao koja ide u neželjenom pravcu, odnosno u pravcu nekoga pitao si za šovinizam. Tako da ću ja pokušati, teško je, veruj mi, vidjet ćeš, ti si na tom putu i ja se nadam, jer si i mlađi i školovaniji, eto, drago mi je, čuo sam da ti privodiš fakultet kraju, i to težak tehnički fakultet, da će Bog da te pogleda i ti svojim radom da ćeš uspjeti da priđeš bliže toj priči. Veruj mi da je jako teško, znači, i doći, ne samo kroz institucije, nego treba tu i novca, treba i razumevanja, treba i sreće, da se razumemo. Nekada nije pitanje kvaliteta, nego je pitanje imali neke srećne okolnosti. Ja ću biti jako srećen kao Anonimus, ako eto, Roman uspe da ima tu, naravno, i moje druga. Želim ti to isto. Hvala ti od srca. Volio bi. Da, da, hvala ti od srca. Ima je tu izbirka pripovedaka, pisma, ovako je više... Za nas krajišnike. Za nas krajišnike ima tu baš isto je tema stradanja običnih malih ljudi, inače zbirka pripovedaka kao naslednik romana Zapadno sreće, ali ja se iskreno nadam da mi to neće biti onako neki limit, da će se još nešto desiti iz moje duše. A ja bi eto volio da eto i dočaramo i publici koja možda nije eto ni čula za vas, eto, prvi put vas vidi, da vi jednostavno uzmete da li i pripovetku ili roman, da nam, eto, opišete to, da nam, eto, i dočarate kao pisac. Da. Pa evo, ja ću, mogu li pročitati ovo sa zadnje strane, ili možda neki segment, pošto nisam poneo naočari da sada... Naravno, može. Da, da. Evo, kaže, iskrena životna priča, prepuna emocije, patnje i stradanja običnih malih ljudi. To je, sad je ovo pisao neko drugi, ili ti hoćeš da ja pročitam nešto iz... Svoj, da. Da, da, što sam ja pisao. Da, nekako bi volio da se, eto, čuje nešto. Da, da se nešto u par rečenica, nećemo mnogo, da. Da, eto, osjeti narod Roma. Da. Rastanci. Svaki je krnjio moje osjećanja, kao da je sa sobom odnosio deo duše. Kao što odron ili poplava odnosi deo stene i zemlje, tako su rastanci odnosili deliće mene. Da li su to bili teški životni rastanci, nepredviđeni, kao što je bila iznenadna smrt saborca, ili su to bili ispraćaj prijatelja na aerodromu, svaki je na svoj način krnjio moju dušu. I ovo, kao i svako drugo mesto, napuštam sa tugom i zebljam u srcu. A pišem o tome kako glavni junak napušta neku tešku životnu situaciju. Kao da na ovom mestu ostaje deo mene i moje duše. Deo za koji pouzdano znam da se ne regeneriše. Negde pre nekoliko godina boravio sam u Peru, negde oko planine Jukatan, turistički sa dragim prijateljima. Sećam se da sam u selu u podnožju planine razgovarao sa starcem, seoskim mudracem. Moji prijatelji su insistirali da ga posetimo. Pričali smo sa njim dugo, grupno i pojedinačno. Omaleni starac sede kose i brade, bistrog pogleda, na pitanje o rastancima rekao mi je: "Dete, duboko sam u 10. deceniji života i danas osjetim tugu rastanka. Eto, ako ti je za utehu, jedna starica mi je u mladosti rekla da bol rastanka svevišnji ne daje svakome. I da znaš, dete, lepša duša jače boli. Želim ti u životu što manje rastanaka." Svaka čast. Eto, sasvim slučajno sam otvorio 230. stranu i nisam poneo, malo sam i žurio, nisam poneo naočari, a ja tebi želim i našim gledalcima što manje rastanaka u životu. Bilo koje vrste. Naravno. I ja, eto, apelujem na sve i naše ljude da kupe roman. Mislim, nekako kad sam otvorio i prvu stranu, kupilo me odmah. Pa ti si čovjek evidentno umetnička duša, širokog spektra, da ti ne podilazim, i ti to možeš da osjetiš i što kažu na prvu loptu. Kao što si rekao da kad slušaš pesmu i kad čuješ prvu strofu, da ako to, i verovatno imam osjećaj da i proceniš da to i kasnije se pokaže da to nije to. pročitao si malo toga, naravno pročitaćeš knjigu i evo da kažem i taj deo da je knjiga dostupna, ima da se kupi u knjižarama Lagune, Delfi i tako dalje, imaju tu i kontakti, naravno i preko tebe i preko mene, i sad da ne ulazim u komercijalu, ali može da se dođe do nje i ja sam srećan. Ja radim na pijaci Bežanijska kosa kao prodavac na pijačnoj tezgi i između ostalog i na pijačnoj tezgi Bežanijska kosa. Ja svakog kupca poljubim i nekako neki moj unutarnji poriv i pravilo. Ja nisam ni braći poklonio knjigu. Znači svako je dao neki dinar. To mi je nekako ono kao neki, nije fetiš već ono... nisam poklonio, eto, jednostavno. Mislim, poklonim ovako kad znam, evo, sad sam slao za Crnu Goru, dragim prijatelju, jednom mom, nažalost, bolesnom prijatelju, nadam se da će Bog pomoći da se izvuče, sam poslao knjigu, naravno, jer je on čuo i tako, tu šta ima tu da se plati ili naplati, ali, eto, hvala ti što ti kažeš i taj deo, znači da... Dobro bi bilo da, ja bi bio srećan, nije to materijalna satisfakcija, a ovo što si me pitao, što se tiče ulaska u lektiru ili u biblioteke u Republici Srpskoj, odnosno Federaciji, bio bi srećan više onako sa neke ljudske strane, ne misleći mnogo na tu materijalnu stranu. Svaka čast onda. Pa mislim, hvala ti. A mene isto me interesuje i to bi vas isto hteo i pitati, zašto si baš u romanu stavio par koji je različite vjere na tim i prostorima? Koju ste vi tu htjeli jednostavno i poruku da i pošaljete narodu? Da, moj komšija i ne mogu da kažem prijatelj, čovjek je prijatelj, ima mnogo i svojih i obaveza i poznata ličnost, gospodin Muharem Bazdulj, kad je čitao segmente, gledao je to sa neke strane književne, kaže, znaš šta, ta tema je dosta, pa i sam znaš par mladih ljudi na onom mestu u Sarajevu koji su i izgubili živote. Romeo i Julija, čini mi se, sarajevski. Da, sarajevski. Moji junaci, ima tu i istine, moji junaci se sreli u predvečerje rata u Bosni. Oni su se sreli u predvečeri rata u Bosni, devojka muslimanske veroispovesti Nizama i Srbin pravoslavac Milan. Oni se sreli i ostali su, sad neću da otkrijem tajnu šta se desilo na kraju, ali izdržali su sve golgote i svu patnju. Jer nekada me tako pitaju mlađi ljudi i moje ćerke, kaže, pa oče, ja ako zavolim, ako ti sine brani da zavoliš muslimana, ali nažalost u tim našim, što kažu, na brdovitom Balkanu, to zna da izazove dosta muka običnom čoveku. Onih nekih muka nerazumevanja. Ali pobedi uvek ljubav i pobedi istina. Istina kao i voda, uvek nađe put i tako da tema je i sa jedne strane i dostupna i može se i da kažem lako obradiva, ali sa druge strane je vrlo kompleksna da se šeta po toj. Imao sam i nekih ovako nedoumica i na promocijama i nezgodnih pitanja i na primjer imao sam u Veroni situaciju da me devojka novinarka, mlada devojka pita, kaže pa vi pišete, kaže o ljubavi, a kaže dojuče ste, da se ne izrazim, kaže, pucali na moj narod. Ja kažem, devojko, ja nisam pucao, naravno, branio sam svoj narod, a sa druge strane imam više prijatelja muslimana nego što ih ti možda poznaješ. I bude i takvih situacija, tako da ta tema može, i sam znaš, Petre, da to može biti osetljivo sa jedne strane. Neko će sebi dati za pravo da kaže ono što ne treba da kaže, a to kaže, na primjer, kaže ti koketiraš sa ovim ili sa onim. Ne, ja samo pričam iz perspektive običnog čovjeka. Da. Pa ti evo, kao mlad čovjek radiš ankete, ako bi bilo prilike i kad bi ti bio, na primjer, u poziciji pa da jednom odeš u Sarajevo ili u Trebinje ili bilo koje mjesto u Ogulin, pa da pitaš običnog čovjeka na ulici šta misli o tome. ja imam duboki osjećaj da bi jedno 90 kusur posto mladih ljudi reklo da ih to, taj deo ne zanima, odnosno ne da ih ne zanima, nego ne bi dali uopšte akcenat tome da je neko muslimana, neko, pa nismo ti ja krivi što smo rođeni takvi kako smo rođeni. To je normalno, naravno. Ovde po seci, ista krvna grupa je i crnac iz Afrike, i Irac iz Irske, i... Kogod da je, jednostavno mi smo ljudi. Mi smo ljudi, da, sad da ne upotrebujemo tu običnu floskulu. Ali eto isto i smatram da mahom ljudi koji se vode tom temom, što mogu slobodno reći šovinizma, da to rade zbog nekih jeftinih poena. Poradi sebe i najviše. Pa jeste, da. I dokle im god mi dajemo pažnju, oni će da opstaju. A opet, kao što je rekao ovaj vaš roman, stradaće obični ljudi. Tako je, jer dođe vreme kad, kaže, budale progovore, fukare se obogate, to je Andrićeva, ili tako. U ta zla i smuta vremena, verujte meni, pitao si me jako dobro pitanje o šovinizmu i tako, da kupe poene, najlakše staviti neki relikvije i obilaže, ne ulezeći u to da on, taj što to radi na taj način, da on čak i ne zna šta znači taj pravi simbol i te kape i tog znaka na kapi, sa bilo koje strane. Svaka kapa je starija od glave. Da li je to albansko ono keče, ili je to šubara, ili je lička kapa. Znači, starije od glave, ali on, taj koji to stavi na glavu, sebi daje za pravo da ispod te kape, pod okriljem nacionalizma ili, ne znam, još dubljeg oblika šovinizma, naravno to nije nacionalizam, da daje na značaju. Ti kao mlad čovjek, i to je moj apel, ovako, ako mene kao običnog čovjeka i čovjeka koji živi na ovim prostorima, da niko nikada ne dođe u poziciju da sebi u duši da prostora mržnji. Jer mržnja svakog ubija. Mržnja... Ubija polako. Ubija polako. Ali na tom putu, to je kao lavina. Na tom putu se uvek tu priključi neko i na tom putu je, nažalost, stradaju oni koji nisu, koji ne mrze, stradaju obični ljudi. E to je, svi balkanski sukobi ma inače svi svetski sukobi su zasnovani na tome da to neko onako uzme pa, što kažu, zameša dobro, a sad šta će dole biti i šta će biti, evo rezultat. Vidimo rezultat. Vidimo u bivšoj Jugoslaviji rezultat i svi smo, kao što smo rekli pre pola sata, gubitnici. Tako da tih ljudi, i treba ih i jasno okarakterisati, da se kaže sa bilo koje strane. To je taj priča govora mržnje. I sada ti si bliže i tim mrežama, verovatno imaš i izvesnih nesuglasnica, da ne kažem problema, kad neko sebi da za pravo, sve to govor mržnje. Znači, to bi trebalo i kroz institucije sistema i u razgovoru. Sankcionisati. Sankcionisati, tako je, sankcionisati. Znači, ne možemo da se vraćamo u prošlost, možemo da se vraćamo u prošlost, možemo da se vraćamo kroz istoriju, ali kome sam ja dao život, da bi mu ja taj život, ne daj Bože, uzeo ili ja odredio pravac i razmišljanje. Naravno. Slažem se, i eto, pošto sad već i privodimo emisiju kraju, ovaj podcast, i za kraj jedno i pitanje, šta bi i poručili mladim koji su sa ovih i podnevlja, odakle smo ja i ti, šta bi vi jednostavno kao jedan i pisac i pjevač i poručili? Pa evo, Petre, ja bi pre svega hvala ti što si me pozvao u ovu tvoju lepu emisiju, u podcast, poručio da oni više se malo bave, ali na pravi način, svojim običajima, kulturom svoga naroda, neovisno od toga što smo mi genetski sličan kod i što smo mi ljudi, ajde da kažem pravoslavci, mi koji živimo, ti i ja, u Srbiji, ali da čuvaju običaje svojih predaka slično kao što radiš ti, da čuvaju i kroz pesmu i da pišu o svome kraju, da koliko god mogu da obilaze, da koriste. Pa znaš ti koliko moj pokojni komšija Mirko Jović je izdao, na primjer, jedna neposredno pred smrt, savršenu knjigu Krajiški riječnik. Ja sad mogu, evo, iz rukava da nabrojim 10, 15, 50 reči jednu za drugom, a i ti koji si blizak materiji možda nećeš znati većinu njih. Znači, poručio bi da čuvaju običaje, ali onako na jedan kulturni, ljudski i prilagodljiv način. I da se ne odriču svoga, neovisno od toga, jer nikada se ne zna gde i kada, kako kažu, gazi štrnje da dođeš do ruže. Znači, ne zna se da li će se možda neko od naših potomaka vratiti na izvor i Cetine, i Une, i eto Sreće, vratiti u nekom smislu, ne ratnom, nego vuku geni i korijeni ćaćina strana. Da će Bog. Iz tvojih usta u Božji uši. Ljudi moji, ovo je bio još jedan krajiški podcast. Hvala što ste nas pogledali. Lupite ono zvono gore da vam uvek izlaze te informacije kad snimamo, kad šta. Hvala vam i doviđenja. Prijatno. Svaka čast, Zoki. Odlično.